Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Nakon Lovre Kuščevića, vladu je napustio još jedan ministar, Goran Marić, dao je neopozivu ostavku, optužujući medije koji izvještavaju njegovim aferama s nekretninama za hajku i pritisak. Iz vlade poručuju ostavka ministra državne imovine, rezultat je razgovora premijera Plenkovića i Gorana Marića i nije iznenađenje. Kako će izgledati rekonstrukcija vlade, tko bi sve još mogao izgubiti ministarsku fotelju, o tome ćemo među ostalim govoriti u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Ivan Vrdoljak, predsjednik HNS-a. Dobar večer. Dobar večer. Arsen Bauk, predsjednik kluba zastupnika SDP-a. Dobar večer. Dobar večer. Milorad Pupovac, predsjednik SDSS-a. Dobar večer. Dobar večer. Krešimir Macan, komunikacijski stručnjak. Dobar večer. Dobar večer. I Ivica Relković, politički analitičar. Dobar večer. Dobar večer. A uvodni prilog pripremio je Domagoj Puškarić. Tjedan dana nakon ostavke Lovre Kuščevića, ostavku podnosi Goran Marić. I on je, poput svoje kolege s Brača, pao zbog afere s nekretninama. Danas sam podnio neopoziv ostavku predsjedniku vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, i uputio dopis Hrvatskom saboru za aktiviranje zastupničkog mandata. Afere su počele izlaziti na vidjelo prije 3 mjeseca otkrićem tjednika Globus da je Goran Marić vilu na moru kupio od tvrtke Zvonka Šarića, čovjeka povezanog s HDZ-ovom aferom Fimi Media. Pritom je vilu u imovinskoj kartici Marić prijavio po višestruko nižoj vrijednosti od tržišne. Zatim mediji otkrivaju zanimljiv niz kupoprodaje stanova i prijepisa obiteljske tvrtke u trokutu Marić, Šarić i Franjevačka provincija u Splitu. Pisanje da je s aferama povezan i Marićev sin, očito je za ministra bilo previše. Radio sam gotovo pod programiranim pritiskom i okolnostima u kojima sam postao meta. Uz svijest o veličini, značaju, dragocijenosti državne imovine i spoznaji o nametnutim okolnostima, nisam u stanju prihvatiti neviđeni udar na dostojanstvo, mir i integritet moje obitelji. Uznemiravanje moje obitelji stavlja potpuno nebitnim sve druge okolnosti koje dovode do moje ostavke. Postao je meta, kazao je Marić, zbog dobrih zakona koje je donio, konkretno zakona o upravljanju državnom imovinom i zakona o zakupu i kupoprodaji poslovnog prostora. Nisam više dostupan jer sam već vratio broj mobitela Ministarstva državne imovine, a svima onima koji su željeli i žele moj život pretvoriti u kaos, poručujem da hvala Bogu tome neće uspjeti. Hvala svima unaprijed na razumijevanju. Završio sam, hvala. Sve sam pojasnio, hvala. Sve sam pojasnio. Goran Marić je 2016. godine pri sastavljanju vlade Andreja Plenkovića prvo predstavljen kao ministar bez portfelja, a na kraju je, upravo zbog njega, Središnji državni ured za upravljanje državnom imovinom postao Ministarstvo državne imovine. Vlada, uži kabinet je odlučio da će sljedeći tjedan se državni ured za upravljanje državnom imovinom transformirati u ministarstvo. Kada? Vi ćete mu biti na čelu? Pa vjerojatno sljedeći tjedan. Sa vama na čelu, dakle, kao ministar? Najvjerojatno. Marićeva ostavka, objavljena nakon potpisa još jednog darovnog ugovora između države i lokalne vlasti vrijednog oko 6 milijuna kuna, za neke je došla kao grom iz vedra neba. Nisam znao, nisam. Čuli ste njegove razloge, njegove ja to ne želim komentirati. Surađivali smo dobro i znamo se i naravno i dulje vremena. Uvijek mi je žao kad neko od kolega odlazi, tako da evo, nemam ništa drugo za reći. S druge strane, iz vladine službe za odnose s javnošću poručeno je da ministrova ostavka nije iznenađenje, već rezultat razgovora s premijerom, koji ni u Dubrovniku nije htio govoriti o rekonstrukciji. Ja ću vama to reći kad ja kažem da je vrijeme. Umjesto premijera, javnosti je pozadinu odluke objasnio predstojnik njegova ureda. Ostavka je rezultat razgovora koji su imali i predsjednik vlade i ministar Goran Marić od prije nekoliko dana. Ovim potezom Gorana Marića, Plenkovićeva najavljena rekonstrukcija, dobila je novi vjetar u jedra. To će se vjerojatno dogoditi ovaj tjedan po mojim saznanjima, vidjet ćemo kad to dođe tko i što, ne mogu vam sad u ovom trenutku ništa više o tome reći. Detaljnije jer ne znam. Marićev odlazak, oporba pozdravlja. Mislim da je iznenadila i samog premijera,
jer je on jutro sam uvjereno najavio da će on izabrati tajming kada će predstaviti nove ministre, a ovo je nešto što je napravljeno, ja mislim, mimo dogovora s premijerom i što premijera i cijelu vladu stavlja u još jedan, ja bih rekao, teži položaj. Ovo tu što sada Plenković radi, on to radi samo zato da bi održao vladu na životu, ali kažem, čovjek koji dođe umjesto bilo kojeg sadašnjeg ministra, taj čovjek će sprovoditi istu politiku, događat će nam se isti kriminal koji se događa i sada. Rekonstrukcija je dobrodošla, ističe HNS, iako na Marićevoj ostavci nisu inzistirali. Pa i očekivano i neočekivano svojevrsno iznenađenje, ali svakako vjerujem da je to napravio s konzultaciju sa predsjednikom vlade. Klub bivših ministara Plenkovićeve vlade od danas ima 9 članova. Oporba bi u njemu svakako voljela vidjeti još barem Tomislava Tolušića i Gabrijelu Žalac. Kako komentirate posljednje ostavke ministara? To vas večeras pitamo na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno, kao i uvijek neke od komentara pročitat ćemo pri kraju emisije. Gospodine Vrdoljak, jeste li vi znali da će ministar Marić danas dati ostavku? Ja ne sudjelujem u unutarstranačkim razgovorima HDZ-a, tako da nije čudno ako nismo imali informaciju da će on danas dati ostavku i da su obavljeni razgovori tijekom vikenda. Čekamo da nas premijer pozove svu parlamentarnu većinu i informira prvenstveno o tome što će biti ciljevi vlade u sljedećih godinu i pol dana i tko su ljudi koji će to provoditi. Kako komentirate onda Marićevu ostavku? Je li očekivana za vas u HNS-u? Pa mi smo nakon jednoglasne odluke središnjeg odbora kod ministra Kuščevića rekli stav jasan i oko ministra Marića. Da se iskreno nadam da će vrlo brzo puna istina i puna informacija doći od ministra i od premijera. Niste tražili ostavku, tražili ste istinu. Pa tražili smo informaciju, jel, da imamo sve odgovore na sva postavljena pitanja. Evo, prije toga nismo dobili informaciju, ali smo dobili ostavku. Što on to govori? Pa ne mora to značiti, ne treba prejudicirati. Ja sam bio i dio vlade SDP-a i tamo je, ne znam sad točno, nisam prebrojavao u pripremi za emisiju, 7-8 ministara odlazio i ne znači da je svatko od njih imao problema sa zakonom. Neki su odlazili zbog osobnih razloga, neki su odlazili iz osobnih razloga, neko je odlazio iz odluke tadašnjeg premijera Milanovića i ne bi etiketirao na taj način da svatko ko da ostavku u vladi odmah ima problema sa zakonom. Gospodine Pupovac, kako vi komentirate ostavku, je li za vas očekivana? Mi to vidimo kao dio postupka rekonstrukcije vlade. Uh-huh. Očekujete li još neke poteze? I koliko? Pa ni SDSS nije uključen u osmišljavanje. Niste danas bili na sastanku? Danas su bili sastanci u vladi. Ne znamo tko je bio. Bio sam na raznim sastancima, ali na ti koje vas zanima nisam bio. Dobro. Hoće li biti ovih dana koalicijski sastanak možda? To pitajte Darinka Kosora. Dobro, nema ga u emisiji. Gospodine Bauk, za vas očekivano, vi ste danas objavili da ste skupili potpise za 4 ministra. Da, za ovog jednog izgleda džaba smo krećili, obzirom da smo napisali zahtjev za opoziv, skupili potpise i preduhitrio nas je ostavkom. Samo da nešto razjasnimo što se tiče ovoga što je gospodin Vrdoljak rekao oko ministara koji su imali problema sa zakonom. Od svih ministara Milanovićeve vlade čini mi se da su problema sa zakonom imali samo 2 ministra kulture koja su bili u kvoti HNS-a. Jedino su oni na sudu. Svi drugi su imali neku političku odgovornost koju su otišli. Ali... Mislite na Radimira Čačića? Ne. Na gospođu Zlatar i na gospodina Šipuša. Oni su na sudu. Oni su... Pa i Čačić je... On je bio prije. On je bio prije. Pitam, samo na koga mislite? Da, ne, mislio sam na dvoje. A on je, kolega Čačić je aboliran u SDP-u? Nije. Mm-hmm. Nije, ali on je došao u vladu već prije, kad je već bio u postupku zbog nečega što je bilo u Mađarskoj. Ali dobro, da samo zbog povijesne istine. Dakle, što se tiče prijedloga za opoziv, dakle, u jednoj kratkoj analizi sam već prije rekao da od 7 ministara koje smo tražili da
odu za koje smo pripremili opoziv da su 4 već bivša. A što se tiče, i sad je, ako obzirom da smo najavili i skupili potpise za gospodina Marića, onda je to 8-5 ili 5-3. I sada još čekujemo da vidimo kako će završiti priča sa gospođom Žalac i gospodinom Tolušićem. Naime, ja mislim, to će možda gospodin Macan malo stručnije objasniti, da je premijer sa izjavom da je dobio podršku za ambicioznu rekonstrukciju i po kriterijima, da je kad je rekao da će biti obuhvaćeni oni koji zbog određenih insinuacija ili aluzija medijskih na nepravilnosti ometaju rad vlade, mislim da je na taj način otvorio jednu, kako se to kaže, sezonu lova na ministre, jer doista vrlo jednostavno. Odete na neke stranice ili u medije, vidite koga se najviše proziva i zbog čega, i onda vam je vrlo jasan popis onih na koje je predsjednik vlade mislio. Ja sumnjam da je mislio na gospodina Butkovića, na gospođu Obuljen, na gospodina Ćorića, jer oni nisu bili ti za koje su mediji imali natpise, insinuacije, aluzije da štete radu vlade. Dakle, očito je mislio na gospodina Marića, gospodina Tolušića, gospođu Žalac. To je bilo prije i za gospodina Kuščevića. Prema tome, to je jedna situacija u kojoj imamo da koalicijski partneri govore jedni da trebaju otići ministri, drugi da trebaju otići drugi koalicijski partneri, treći da trebaju otići ministri i koalicijski partneri, četvrti da ako oni odu ovi da će otići oni, i bivšeg političkog tajnika HDZ-a i potpredsjednika Plenkovićeve vlade Stiera, koji kaže da je eksperiment sa HNS-om i Bandićem nije uspio. E sada, ako je ovo što se po Ustavu zove vlada Republike Hrvatske, a po mišljenju gospodina Stiera se zove eksperiment s HNS-om i Bandićem nije uspio, onda možemo samo još sebi postaviti pitanje ko su ti koji eksperimentiraju, dakle koji su to naučnici i ko su ovi na kojima se eksperimentira, ko su zamorci. I onda zaključimo da su naučnici vodstva stranaka vladajuće koalicije, i posebno HDZ-a, da su zamorci građani koji sve to moraju gledat, pratiti, po posljedicama njihovog rada živjeti. To je otprilike jedna dosta nezgodna situacija. I to, dakle, ja sam ovdje citirao samo ono što dolazi od strane onih koji su u vlasti, bilo u strankama, u vlasti su bili prije u vlasti. Ne, još u opoziciji uopće nismo takli. Dakle, dovoljno ponavlja što govori vlast sama o sebi da budete najbolja opozicija. Dakle, mi se moramo jako truditi da budemo bolja opozicija od opozicije u vlasti. Evo, recimo, kada gospodin Posavec traži da se ispriča HNS zbog toga što su ušli u vladu, a još uvijek je HNS u vladi i on u HNS-u, a ima saborski mandat pa se može vratiti, tu doista je vrlo teško to popratiti. Evo, ja nisam dobro, sigurno. Ja sam teško ovo shvatio. To oko gospodina Posavca. Idemo sada još oko slučaja ministra Marića, koji je danas dao ostavku. Gospodine Relković kaže, radio sam pod strašnim pritiskom, postao sam meta. Je li to samo izgovor za javnost ili zaista je moguće da je postao meta zbog svih ovih zakona koje je mijenjao, pa je nekom stao na žulj, kako se kaže? Dakle, to da li vi imate određeni problem i da li ste postali meta, nije nužno, dakle, ne mora biti nužno povezano. Znači, ako vi nemate nikakav problem, a zaista radite ono što drugima smeta, možete postati meta, ali meta koju ti meci ne mogu oštetiti, ne mogu učiniti ništa. Drugo je pitanje, ako vi imate problem, tada postajete i meta zbog nečega što vjerojatno radite, ali i ranjiva situacija je s vama, ranjiva ste osoba i možete doživjeti to da vas kao metu nešto pogodi. Ono što bi se u Hrvatskoj trebalo početi događati, znači kad govorimo o nekakvim političkim standardima, da dužnosnici na najvišim razinama, pa da se to prenosi niže, znaju prepoznati puno prije tajming, kada oni postaju ne samo meta, nego teret raznim situacijama i da proaktivno vuku poteze. Ovi su do sada potezi uglavnom izazvani, oni su reaktivni i nose teret da će i, recimo, ova rekonstrukcija vlade biti reaktivna. S druge strane, opet bi trebalo našoj javnosti poslati poruku, odnosno ako ćemo onima koji su nekoga naciljali da budu meta, ja bih preporučio sljedećem ministru, ili dođe li do spajanja ministarstva, pa ovo ministarstvo se pripoji, ne znam, nekom, logično je, dakle, da može ići gospodarstvu ili nekom drugom, da poslovi vezani uz državnu imovinu prema onima koji su ju zlorabili postanu još žešći. To bi bio dobar odgovor jedne vlade, da kaže, evo, ako je netko bio ranjiv, postao meta, mi idemo to raditi još snažnije. To bi bio dobar odgovor vlade.
Gospodine Macan, kako gledate na ovaj način na koji je ministar Marić dao ostavku usred konferencije za novinare? Ali svak bira moment u kojem će trenutku podnijeti ostavku. Kada je bila Martina Dalić, kada je bio Kuščević, uvijek je bio premijer na tim konferencijama za novinare. E, sad je malo druga situacija. Sad je, rekli smo, otvorena sezona lova. Ili je htio predohitriti? Ne, otvorena je sezona lova. Slažete se? Ja se slažem. Dakle, koalicijski partneri su dali zeleno svjetlo, stranka je dala zeleno svjetlo. Ambiciozna rekonstrukcija vlade znači ne samo upitni ministri, nego i dalje, ili spajanje ministarstava. Dakle, moguće je izvesti puno operacija i zato bi trebali imati podršku. Vi ćete to potvrditi, ne. A mislim da su obavljeni razgovori u kojima je naznačeno koji su ti ministri koji se možda neće braniti ili koji su neobranjivi. I sad ostaje na njima da izaberu ili će sami dati ostavku ili će biti smijenjeni u rekonstrukciji. Svak sa svojim razlozima i svojim opravdanjem. Svak mora smisliti svoj razlog zbog kojeg je smijenjen. Ili zbog kojeg daje ostavku. Jer svak, na kraju će svak mora dati neku izjavu, tako završnu, koju će morati reći, evo, odlazim, ili je, zato, ili je premijer odlučio, ili odlazim, evo, zbog pritiska na obitelj, bilo kakvu izliku. Meni ovo nije iznenađenje, bilo pitanje ono, trenutka kada će se to dogoditi, ili u rekonstrukciji, ili... Tako da ne vidimo čega velika priča. Ne? Taktika premijera Plenkovića koji 4 dana ne želi odgovarati na pitanja vezana i uz smjene i uz rekonstrukciju? Pa, s jedne strane ne želi da mu vi vodite priču, to mi je jasno, ali sve ide presporo jer opet mora biti, evo, koliko razgovara. Mora se prvo naći kandidati, mora se naći zamjene, mora otići na HDZ, mora se dogovoriti se unutar HDZ, mora se otići s koalicijskim partnerima i onda se mora proći kroz proceduru da bi se stiglo eventualno do petka. Ne? Gospodine Pupovac, kad smo kod ministra Marića, je li se on našao u nedozvoljenoj situaciji? Ministar je bio državne imovine, a evo, sumnjiči ga se za nekretninske poslove. Ja nisam pratio tragove ministra Marića, pa... Dobro, ali ovim medijskim napisima koji su zapravo doveli do njegove ostavke, pritisak je bio javnosti i čitali smo i o kući na moru i o stanu u Veslačkoj i onom poslu sa Franjevcima u Vrbanićevoj. Ja ću samo reći sljedeće. Mi kao društvo imamo u političkoj i društvenoj sferi nekoliko ozbiljnih problema. Jedan je korupcija i nedovoljno odgovorno obavljanje javnih dužnosti. A drugi je netolerancija i širenje i produbljivanje ekstremnih oblika političkih komunikacija i političkih odnosa prema manjinama, političkim, etničkim i raznim drugim. I ukoliko želimo da ovo društvo se vrati u neku sferu normalnosti, onda se trebamo tome posvetiti. Mediji, ljudi u Saboru, opozicija, koalicija, kogod već, i naravno prije svega vlada sama. Vlada može imati odlične rezultate u sferi ekonomije, a ima solidne, ali u ovom području, u ova dva područja, neću dirati druga, funkcioniranje institucija, na primjer. U ova dva područja imamo već duže vrijeme signale i znakove, upozorenja i od kuće i izvana da stvari ne funkcioniraju i da ne valjaju i da je alarmantno. Prema tome, sad su se spojile dvije stvari. Spojila se činjenica da postoje znakovi koji upućuju na kršenje nekoliko vrsta mogućih pravila. Zakona o sukobu interesa, zakona o obnašanju javnih dužnosti ili još možda neki drugi zakon. I s druge strane, suočili smo se činjenicom da vlada u nekim svojim segmentima ima negativan stupanj funkcionalnosti i efikasnosti. Te dvije stvari za svaku stranku u koaliciji, a posebno za onu koja je vodeća, za svakog odgovornoga u sferi domaće politike, su nešto što mora biti smatrano crvenim svjetlom, alarmantnim zvonom, nakon kojega se mora djelovati odlučno. Sad je došao taj moment. Ja ne ulazim u načine kako ko postupa. Vidjeli smo
da to nije rezultat niti samo pritiska medija, nego rezultat razgovora između predsjednika vlade i ministra. A ko je dokle išao i ko je mogao preći neku granicu, neka to utvrde oni čiji je to posao. USKOK je počeo raditi izvide, neka USKOK to obavi. Mi kao saborski zastupnici možemo samo sudjelovati u političkim raspravama te vrste i možemo samo omogućiti i toj vrsti institucija da urade svoj posao kako valja. I imaju podršku što se tiče mojega kluba i što se tiče mene. Gospodine Vrdaljak, je li Goran Marić postao meta, kao što je rekao? Nisam imao taj dojam osobno, ali mislim da i ova emisija, potpuno bi se složio sa kolegom Pupovcem, mi dobar dio vremena gubimo na odnose između osoba. Dobro, samo da razjasnimo, ovo nam je danas dnevni povod. Jasno je to. Ono što bi bilo dobro, da se koncentriramo o tome što bi trebali biti ciljevi vlade u sljedećih godinu i pol dana. Jer sada, pa jedna od ključnih odluka HNS-a je bila da se ne uhvatimo u taj val vrijeđanja i uvreda. I to dobro poštivamo. Jer sad bi od mene se zaočekivati prije nekoliko godina bilo da nabrajam SDP-ove članove koji su završili kazneno u mandatu vlade, što nije lijepo nabrajati. Niti ni imena, niti procese, govorim članove. A nije ih bilo malo i tada su bile krizne vlade i svašta je bilo. Ali to jednostavno, ljudi, nije tema. Od toga da se pokrenio neki proces od nekog člana HDZ-a ili SDP-a, građani ne žive bolje. Jedino što mi trebamo naučiti da se takve stvari više ne ponavljaju. I mislim da su ovo dobre poruke za sve buduće potencijalne ministre, odnose, koalicije, da se neke stvari ne mogu oprostiti. Da se odluke donošenja koje se donose za osobnu korist neće opraštati. I da je taj stav javnosti. Druga je, vrlo bitna stvar, je da i mnoge druge procese koji ne idu u dobrom smjeru u ovoj zemlji, pa čak sad ne samo u atmosferi, nego i u sadržaju vrlo bitnom, nismo dovoljno odlučno prema njima postupili, ali dajte nam vremena da porazgovaramo s premijerom u sljedećih nekoliko dana. Što očekujete od te rekonstrukcije? Matija Posavec, koji jučer gostovao u Nedjeljom u 2, na pitanje kolege Stankovića, za sva četiri ministra rekao da trebaju otići. Matija Posavec je... Je li to vaš stav HNS-a ili njegov? On je jasno rekao da je to njegov osnovni stav. Misli, on je, ajmo biti iskreni, pa on je moj kandidat za budućeg predsjednika HNS-a. Ja sam to pred osječkom matičnom organizacijom iznao prije sad već godinu dana. I postoje čak i snimke od toga. A i morate uzeti obzir da su počeli unutarstranački izbori. Znate, pa onda, i nemojte očekivati da unutar bilo koje stranke, i mislim da to ne treba, ni, da to nije ni dobro, da unutar bilo koje stranke svi moraju imati isti stav. Pa ne, danas ne razmišljaju svi u HDZ-u isto. Niti u SDP-u. Ali pa Radimira Čačića ste izbacili samo da, nakon. Samo da završim. Dakle, nemojte očekivati da svaki čovjek koji je član HNS-a ima isti stav. To je, kod nas je bar kao liberalima cilj otvoreno i tolerantno društvo i smatramo da tolerancija kreće od nas liberala i sa vrijeđanjem i sa poštivanjem stava. I nemojte nam to oduzeti, ni kao stranci, ni kao osobama. Tako i ovo. Mislim da je Matija odradio vrhunsku personaliziranu kampanju koju je predsjedništvo odlučilo, središnji obor podržao, potrošili smo nekih milion kuna. Dobro je to se krenilo i mislim da ima priliku se dobro prezentirati ostatku Hrvatske o svojim rezultatima, svojim budućim politikama, a središnja tijela stranke, tu ne niti Vrdoljak, niti Posavec, mogu odlučiti što će odlučiti središnja tijela stranke. O tome će odlučiti središnji odbor i predsjedništvo HNS-a. Ali nije se jednom put dogodilo da sam ja išao s jednim prijedlogom pa otišlo. Znači u HNS-u Posavcu ne zamjerate jučerašnje izjave? Pa smatramo ga samo to kao njegovim osobnim stavom. Zašto bi mu zamjerili? Da, jer je on, bilo je, spominja, ako me izbace, bit ću neovisan kandidat, ali kad je bilo reč o Radimiru Čačiću, njega ste izbacili, upravo zbog takvog načina razgovora. Ja ću vam reći jednu istinu. Od kad sam ja predsjednik Hrvatske narodne stranke, ja nisam izbacio iz stranke niti Anu Mrak-Taritaš, niti Gorana Beusa Richembergha, niti Vesnu Pusić, niti Nadu Turinu Đurić, saborske zastupnike koje su odlučili ne poštivati odluku središnjeg odbora, koji mi čak statut to nalagao, ali sam ja to odgađao. Mislim da je najlakše izbaciti. Ili najlađe je vrijeđati. Najlakše se posvađati. A puno je teže u suradnji postići kompromis
koji direktnu korist imaju građani. Kao što je rast BDP-a, rješavanje Agrokora, obrazovne reforme i tako dalje. To je puno uvijek teže, a valjda zato HNS na političkoj sceni Hrvatske da ide težim putem. Vratimo se na ove aktualne stvari. Rekonstrukcija vlade, vi zagovarate da se smanji broj ministarstava. Hoćete li u tom smjeru i dalje razgovarati ovih dana, sutra preko sutra s premijerom? Očekujete li da se smanji broj? Pa dakle, mi opet ću ponoviti, kao liberalni građanski centar bi bilo apsurdno da kažemo da treba još 7 ministarstava uvesti. Mislim, rekli ste, očekujemo učinkovitu rekonstrukciju vlade, ne smije biti samo kozmetičke naravi, već za cilj mora imati efikasnost i podizanje reformskih procesa. Na tragu već rečeno u ovoj emisiji, program za sljedećih godinu dana, što vlada treba učiniti i sadržaj tog programa realno, funkcionalnost je temelj na kojem se treba dogoditi rekonstrukcija vlade. A mislim da će oko toga biti dominantno vođeni razgovor unutar koalicije. Ne samo o personama, nego dominantno o tome kako će izgledati Hrvatska u sljedećih godinu i pol dana, da li ćemo prestati tolerirati stvari koje se ne trebaju tolerirati, da li ćemo podići plaće u četvrtoj fazi porezne reforme ili dosad se neoporezivi dio dizao, da li će se smanjivati PDV, je li tako, gdje će se olakšati davanja i kako će se, ne znam, pored dizanja kreditnog rejtinga podići na ljestvice Doing Businessa. Niz drugih tema koje imamo, koje de facto građane daleko više zanimaju nego, barem se i nadam, nego osobno mišljenje između dva političara. Ma ko oni bili? Gospodine Bauk, kako vi u SDP-u gledate na ovu rekonstrukciju vlade? Pa, mi smo vrlo jasno rekli stav da je jedina prava rekonstrukcija dekonstrukcija, odnosno jedina prava rekonstrukcija su izbori. Ovo da svaki dan jedan po jedan odlazi, pa da onda javnost sa nestrpljenjem iščekuje kad će nešto reći premijer, pa kad će nešto reći ministar, pa onda premijer ne kaže ništa, nego pošalje predstojnika ureda na Markov trg, pa onda ni on ne kaže ništa, odnosno ništa novo što već nismo znali. Mi gledamo također na to kao pokušaj premijera da sa svojih leđa skine teret ministara koji su se kompromitirali ne zbog onoga što su radili kao ministri, nego i u njihovom resoru, nego zbog nekih stvari koje su radili, a dužnosnici na tim pozicijama je neprihvatljivo da ostane na tim pozicijama. Dakle, meni je žao što nije došlo ne do rasprave u Saboru možda za ovaj opoziv, ali u roku 8 dana vlada se mora očitovati o zahtjevu zastupnika za opoziv. Ja sumnjam da bi na sebe ostatak vlade preuzeo grijehe tih članova vlade i napisao ne, oni su u pravu, odbijamo, glasajte protiv toga da ih se smijeni. Kada govorimo, mi smo u zadnje vrijeme, dakle, o nekim pojavama u vladi da bi trebalo nešto raditi drugačije, bolje, pisali interpelacije i onda bi bili zaključci, trebate napraviti to i to. Ali u ova 4 slučaja smo ocijenili da to nema smisla, dakle, jer uopće nije problem, mogao je gospodin Marić biti najbolji ministar u svom resoru ili, ili bilo ko od njih drugi. Međutim, ovo što je izvan toga izašlo jednostavno pokazuje da oni ne bi trebali više obnašati tu dužnost. Mi smo u svakome zahtjevu pisali ili ćemo napisati da naša ambicija nije utvrđivati njihovu ni kaznenu, ni prekršajnu odgovornost, niti odgovornost pred zakonom o sprečavanju sukoba interesa, nego da nisu u nekom razumnom vremenu dali razumne odgovore na najbanalnije stvari. Dakle, i ovo sa Mercedesom u dvorištu i sa ovim stanom što je bio u kombinaciji sa Franjevcima i sa prodajom zemljišta u Dubrovačkom primorju bivšoj tvrtci po nešto nižoj cijeni i ono prije što je bilo, dakle, za druge ministre. Prema tome, to je nešto što ja sumnjam da će ostatak vlade staviti na sebe, jer onda nepotrebno preuzimaju, smanjuju svoju vjerodostojnost. Dakle, ono što je gospodin Macan rekao, neke jednostavno nećemo braniti jer ih ne možemo braniti, jer time što i branimo sebe u stvari napadamo. A ove medijske priče o tome, dakle, teret, meta i tako dalje, gledajte. Dakle, možemo to malo iskarikirati. Kad slušate ministre kad daju ostavku, sva
tri do sada, i gospodin Marić, i gospodin Kuščević, i gospođa Dalić. Dakle, ispada su za sve medije krivi da je bio veliki pritisak i oni se od toga nisu mogli othrvati. Pa onda možda, evo, gospodine Pupovac, da prodate ideju HDZ-u. Da na sljedeće izbore imaju kampanju, znate li kako je biti ministar u Hrvatskoj, i da stave metu. I onda u drugoj fazi da im ljudi počnu pisati po plakatima, pa da vidimo kako će proći. Jer tako ispada. Dakle, ko da ih je ko sad tjerao da oni budu ministri? Bili smo i gospodin Vrdoljak i ja ministri. Znamo kako je biti izloženiji nego što ste to na nekoj drugoj funkciji. Ali nije bilo te faze da je sada, da smo se osjećali baš kao mete. Jer se nije bilo zašto. Nekim drugim kolegama koji su morali otići, a otišlo ih je dosta, bili su došli u tu fazu da se možda tako osjećali, neki nisu. Neki su smijenjeni bez da su bili mete ili postali teret, ali to nije trajalo toliko dugo. Dakle, ako u nekom razumnom roku nije bilo odgovora na neko najjednostavnije pitanje koje bi imalo, kako to predsjednik kaže, aluziju na nepravilnost i tome slično, onda su ministri odlazili sami bez ovakvog dugog razvlačenja. Barem toliko možemo govoriti o političkoj odgovornosti. Gospodine Macan, mediji su nestrpljivi, ne znam koliko javnost. Što možemo očekivati ovaj tjedan oko te rekonstrukcije vlade? Da li će to biti samo ti ministri koje je stavio u zahtjev za opoziv SDP? Spominju se i neka imena unutar HDZ-a. Rečena je ambiciozna rekonstrukcija, pa onda ne, vidjet ćemo što će dobiti. Navodno što znači biti da je ambiciozna? Znači da može biti sve ovo. Znači ovo ministarstvo, ako ne varam, nije akreditirano za EU fondove. Znači nije nekakav problem ukinuti ovo ministarstvo državno imovino. Onako stvoreno preko noći pod pritiskom, tako da vjerojatno to jedno ministarstvo manje otiće nekom, biti ponova agencija, ali otiće u ministarstvo gospodarstva. Dakle, takve neke stvari, i odlučuje se da li će još neki ministar koji možda, ajmo reći, nije umorio se ovoj u trećoj četvrtini, otići da bi uletio neki novi igrač za tu četvrtinu. Znači, samo finale. Mi smo u izbornoj godini. Dakle, mi godinu i po dana imamo de facto 14 mjeseci. Izborna godina, svi vi igrate već za izbore. Dakle, tu nema. Evropski izbori su bili trigger. Vi ste skočili. HDZ nije očekivao onaj pad s petog na četvrti. I odjednom se otvorila sezona lova na sve. Sad je sve otvoreno. Ali ja bih se složio sa gospodinom Pupovcem. Dakle, mi pričamo ovdje, mi smo pričali onako prije par tjedana o istoj temi. Kad ćete, oni de facto odgovaraju za grijehe iz prošlosti. Onda što nisu bile ostavke. Ne, ali oni odgovaraju za grijehe iz prošlosti. Mm-hmm. Problem. Znači, koliko smo mi vremena pustili da to prođe? Bez ikakve odgovornosti, bez da itko to sankcionira, bez da itko to istraži. I sad mi na neke stvari nakon 9 godina, de facto, ako se ne varam, istražujemo. Hajmo se dogovoriti, nek vam bude dogovor na koaliciji. Koji su to kriteriji, majko moja, kad čovjek ponosi političku odgovornost? Ovdje u Hrvatskoj nema odgovornosti za ništa dok nisi u zatvor. Znači, možeš biti ministar dok ne dobiješ presudu da moraš ići u zatvor. Ko grunf, majko moja. Dakle, ne možeš više biti ministar nakon što moraš otići u zatvor. To je de facto standard koji je postavljen, nažalost, za prošle vlade. Jer nema te političke odgovornosti. Tu je krenulo sve nizbrdo. Dakle, za koje prošle vlade? A pa Čačić je bio potpredsjednik sve dok nije morao ići u zatvor. Mislim, ajmo reći da je tu nastup preseda. Dakle, pretprošle. Pretprošle. Mislim, jasno, dobro, je bila tehnička. Dobro, ali tamo je obavljena abolicija, čuli smo. Molim? Tamo je abolicija obavljena, čuli smo. A gledajte, lako se vama svima zezati. Ja mislim da narodu nije do smijeha. Ja sam htio... Ja mislim da će svima vama izleti neki Kolakušić i reći lopovine. Lopovi. Ne znam što će vam reći sve. Kome? Ne, svima. Razumijete? Kao generalno, kao politici. I narod će poluditi. Razumijete? Jer taj narod više nema strpljenja. To morate biti svjesni. Ja sam umjesto ovog vica od kolege Bauka... Ne govorim vam osobno. Morate shvatiti da... Ja imam osjećaj da je taj bijes raste. Taj mi bijes, recimo, doveo do Trumpa, doveo do Brexita. Taj se bijes izgleda događa pod nas ekspresno tu. Dio ljudi koji nije trpio, otišao je van. Dio ljudi koji je ostao, jer mora ostati, jer voli zemlju i ostalo, će možda izaći na ulice. Ili će vam izaći na birališta i reći ljudi moji dosta. Ako ne primijenite neke kriterije, vi ste jasno detektirali što je problem. Hoćemo li nešto napraviti da se to promijeni? Ali dobro, vi ste jedini odgovorni. Dobro, ako... Ja sam samo htio reći da ova rekonstrukcija ima smisla. Ne samo u tome da se jedan broj ministara koji su na bilo koji način dovedeni u javnoj percepciji, u dosadašnjim nalazima ljudi koji su se mogli time više baviti i činjenicama koje su kod nekih utvrđene, dovedeni u situaciju da im je vjerodostojnost obavljanja javne dužnosti ozbiljno narušena ili gotovo ruinirana i devastirana. Da, ali mi se danas pitamo zašto ministar takav, zašto podnosi ostavku? Treba je podnijeti prije 2 tjedna, ljudi moji, o tome stvar. To se pitaju oni koji
koji ili se čude nečemu što se ne treba čuditi. Prema tome, nije stvar samo u zamjeni tih ljudi nekim novim koji to neće biti. Stvar je u tome da mi trebamo jače i snažnije politike koji će ovu vladu osnažiti. I stav nekakav, stav politički. Dakle, trebamo ljude koji će imati snažnu političku poruku u svojem resoru, koji će biti dovoljno snažne figure da vladu i područje kojim se bave povrate kredibilnost pred građanima, da kažu oni to mogu. Ima neki članova vlade, neću ih imenovati, koji to nemaju. To je ta šira rekonstrukcija. I da nisu ništa uradili od ovoga za što se tereti pojedine. Očekujete da oni odu? Pa da. Pa za ovo o čemu govori gospodin Macan, dakle, za to da ova vlada povrati moć politike i moć političkog odlučivanja koja se rasula. Mi danas ne znamo gdje je sve ta moć. I ne znamo gdje su sve ti centri moći po strankama, izvan stranaka, izvan političkog života, koji zapravo nastoji preuzeti vlast u državi. I rekonstrukcija ima smisla. Ne u tome da Marića zamijeni nekim drugim ili da Kuščevića zamijeni nekim trećim. Ima smisla da donese sa sobom novu svježu snagu politike, političkog odlučivanja i političke moći. I odgovornost. Naravno i odgovornost. To se pretpostavlja u ovom slučaju. Jer ono što mi možemo biti sretni, da nam se dogodilo da su stvari koje su se skrivale i prikrivale zbog različitih oblika komunikacije sada otkrile. I da sada imamo priliku da počnemo to raščišćavati. To bez pravosuđa neće ići. To bez državnog odvjetništva neće ići. A bojimo se da je i to područje unutar kojega još ima mnogo posla. A što se tiče kolege Bauka i njegove ideje da ja nešto prodam nekome, ne bih ja nikom ništa prodavao, ali jednu stvar mislim da je vrijeme da kažemo. Kao što smo mi za vrijeme izbora kao suodgovorni sugrađani pitali znate li kako je biti Srbin u Hrvatskoj. Trebamo se doista zapitati, znamo li kako je biti Hrvat u Hrvatskoj? To je smisao vaše priče. Apsolutno. Mnogi ljudi su se otuđili i ne znaju kako je to biti. Ali odmah ću vam reći odatak. Ovi spasioci koji se pojavljuju, koji će umjesto otuđenja doneći približenje, onda da kažemo da su to opsjenari. Koji su veća opasnost od onih za koje znamo kakvi su. Gospodine Rekovi, što kažete na ovu ideju? Ovo, kako bi trebala izgledati vlada, barem prema riječima gospodina Vrdoljaka i... Dakle, pojam rekonstrukcije svakako ne znači da zamijenite ministre kojima je u javnosti nešto nađeno, nego oni bi trebali svoj čin učiniti, a da se ni ne čeka rekonstrukcija, nego one koji nisu odradili posao. To je, dakle, cilj rekonstrukcije, ako želite godinu dana još raditi politike. Međutim, ono što je kolega Macan malo načeo, ja bih samo dodao ovdje, jer jedan dan razmišljam da li ovaj narod toliko politički apatičan da ga više ništa ne zanima, ili ovaj narod politički pametan pa čeka zapravo prave šanse. Naime, mi imamo dvije jedine stranke koje su bile u stanju osvojiti vlast i u svoje koalicijske partnere, ali zna se, dakle, da su to bili HDZ i SDP. Donedavno je SDP bio u situaciji da, bez obzira kakva je bila vlada, ne biste mu dali tek tako vlast u ruke, jer su se unutar sebe toliko razilazili i, da ne kažem, svađali, i to i javno, dakle, transparentno pokazivali, da je zapravo bilo pitanje ko će to pobjediti HDZ i ko će preuzeti zapravo tu vlast. I onda se dogodilo SDP-u nešto poput onog vica kada neko nije ispunjavao loto, a čekao da dobije dobitak. Oni su zapravo dobili dobitak, ne ispunivši zapravo ono što je taj dobitak mogao donijeti. I onda se obrne situacija. I onda se HDZ nastavi baviti točno onim čime se bavio SDP, ali sada kao vlast. Dakle, znate koja mene rečenica kao javnost grozi? Koja? Kada ministrica
koji u dvorištu bio Mercedes, na pitanje da li afera ministra ministra Kuščevića šteti HDZ-u, mirno kaže ne šteti. Dakle, to je potpuno nepoznavanje što i o tebi i o svima misli javnost. I tu je sad ono pitanje, zapravo, ja se čudim što mi nemamo populizam. Što mi još uopće nemamo razvijen populizam gdje neko sa 70% lako uzme predsjednički ili neki drugi mandat. Mi ga zapravo nemamo, jer kod naših birača izgleda se dogodilo da više ne vjeruje zaista nikom i da svako novo obećanje, kako god se zvalo, 10 puta prevrti kroz ruku. I neko može doći 15-20%. Pitanje pobjede, ja govorim o parlamentarnim situacijama, pitanje pobjede sljedeći put, za ovim smo stolom nema HDZ-a, ja mogu reći, možda će ostati samo velika koalicija. Niti HDZ, niti SDP neće imati dovoljno partnera da stvore vladu. Što će se nakon toga dogoditi? Je nama zapravo velika koalicija kojoj smo bili strašeni? Je nama to u jednom trenutku, ako nema drugih situacija, je nama to mora biti na kraju rješenje, neki njemački model? Da vidimo glas naroda, kako komentirate posljednje ostavke ministara, pa onda idemo na zaključne riječi. Mario Penava, neka svi, bez obzira na političku stranku, dokažu porijeklo svoje imovine. Ima ih u svim strankama, ali za razliku od SDP-a, HDZ barem svoje razotkriva i procesuira. Ruža Šimić-Gašparić, nije dovoljna ostavka, već treba pokrenuti kazneni postupak. Još moram dodati da je Andrej Plenković sam birao svoje ministre, pa i na njemu odgovornost, jer nije valjda da nije bio upoznat sa svim nedopuštenim aktivnostima svojih suradnika. Anđelko Kurilić, ma ovo su samo posljedice dobro poznate SDP-ove taktike stvaranja afera i jeftini pokušaj rušenja vlade. Nažalost, taktika će pasti na plodno tlo i dovesti SDP ponovno na vlast, što znači da padamo i stave u vatru. Bez obzira što ni ja nisam zadovoljan politikom HDZ-a, ova vlada ipak ima prolaznu ocjenu za razliku od prošle Milanovićeve. Irenko Zigante, ostavka je najmanje što je u ovom trenutku uvaženi ministar mogao uraditi. Ona je očekivana i normalan tijek događaja nakon njegovih nemali broj afera. Tragično je i neshvatljivo kako vam ljudi, poput sada već bivšeg ministra, donose i određuju pravila po kojima ćete djelovati i živjeti. Tomo Ugljarević, ostavke ministara u vladi ništa ne znače, dok god te osobe nakon ostavke obnašaju bilo kakvu javnu dužnost, to je apsurd, priznaš nesposobnost i poslije toga obavljaš drugu javnu dužnost kao državni službenik. Dubravko Pokrovac, smjene ministara dokaz su loše kadroviranja premijera, uz dva smijenjena ministra još dvojica imaju ozbiljnih krimena zbog kojih su trebali podnijeti ostavku. Neno Zadranin, dobili smo državu, izgubili smo društvo. Gospodine Vrdoljak, do kada očekujete da će se razriješiti ova situacija? Do kraja tjedna, do petka? Očekujem da. Da ćemo biti pozvati na razgovor i da ćemo pored niz, pa moram reći, dobrih rezultata ove vlade, od rješavanja Agrokora do rasta BDP-a, povećanja zaposlenosti, obrazovne reforme, subvencioniranih kredita, POS-a i tako dalje, sve je to u zadnje 2 godine je napravljeno, ali sigurno možemo i moramo u zadnjih godinu dana biti bolje nego što smo bili do sad po raznim kriterijima. Očekujete da će možda neko iz HNS-a dobiti još neku ministarsku fotelju? Kako je gospodin Revković rekao, analiziramo rezultate dosadašnjih ministara i mislim da su ne samo građani Hrvatske, nego Europska komisija ocijenili i kolegicu Blaženku Divjak i Predraga Štromara odlično. Naše ambicije u ovom mandatu parlamentarne većine tu završavaju. Gospodine Pupovac, SDSS, što s njim? Očekujete li možda ministarsku fotelju u rekonstrukciji? Meni je dovoljna i obična saborska stolica. Rekao sam jednom što nas zanima. Nas zanima politički i stručno i politički moralno osnažena vlada. I hoćemo da ministri koje predloži premijer ili koje premijer sada o njima razgovara, da imaju tu snagu. To je za nas mnogo važnije o tome kome će koje ministarstvo pripasti. I to je smisao zbog kojega mi očekujemo i podržavamo rekonstrukciju. Kao što ste rekli, džaba ste krećili onda. Pa do sada su, kad bi mi najavili neki opoziv, onda se čulo bit će 3-0, 4-0, 6-0, 12-0, već koliko nula, a sada evo, mi niti ne stignemo poslati u proceduru, ministar već podnese ostavku. Dakle, međutim, za sve ovo što je gospodin Pupovac govorio o kriterijima i načinima obnašanja dužnosti,
ova parlamentarna većina pada na premijeru koja opstruira povjerenstvo sukob interesa uz, barem je tako bilo do sad na odboru za ustav asistenciju koalicijskih partnera, da se o tome ipak raspravi. Evo, nadam se da ćemo barem uspjeti doći do toga da se o tome raspravi uskoro. Dobro, tu moramo završiti. Isteklo nam je vrijeme. Biće ovo zanimljiv tjedan. Hvala vam svima na dolasku u večerašnje Otvoreno. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Sutra nema Otvorenog jer je od 21 sat na programu specijalna emisija Kako smo dočekali vatrene. Ponovno nas gledajte u srijedu u isto vrijeme. U danas tak večeri. Doviđenja.